Tajne i čuda voća Noni. Priča o ovom čudesnom voću, poznatom, počinje s njegovim najvažnijim sastojkom, što je velika molekula s dva batinasta kraja. Kada pijemo sok od voća Nonija, prozeranin prolazi kroz naš probavni sustav i ulazi u debelo crijevo. Odatle se zatim šalje u jetru. Jetra je glavna skladište mnogih esencijalnih nutrijenata, koje unosimo u svoje tijelo. Svaka 2 sata jetra bi trebala otpustiti određenu količinu ovog prozeranina. U krvotok gdje se pretvara u zeranin, tvar koja se koristi u asimilaciji proteina. Krvotokom se prenosi u razna tkiva tijela. Da bismo razumjeli što se događa, potrebno je prijeći u molekularnu razinu. Da bi se prozeranin pretvorio u zeranine, potrebno je djelovanje enzima prozeranaze. Prozeranin se obavlja oko enzima prozeranaze i enzim spaja 2 batinasta kraja, prozeranine zajedno, prekidajući beskoristan lanac. Zatim se kombinira sa serotoninom, hormonom koji se prvenstveno proizvodi u mozgu, kako bi stvorio esencijalnu molekulu zvanu zeranin. Kada se jednom formira zeranin, on se spaja s mnogim proteinima u tijelu. Ovi proteini zahtijevaju zeranin kako bi funkcionirali. Mnogi od ovih proteina nisu u stanju obavljati nijednu od svojih dužnosti bez zeranina. Svi proteini zahtijevaju zeranine da funkcioniraju. Ali mnogi vitalni proteini djeluju kao hormoni antitijela i enzimi trebaju zeranine. Zeranine omogućuje izvođenje proteina i njihove odgovornosti. Prvo daju strukturu u kosi, koži, kostima. Proteini čine većinu strukture vašeg tijela. Drugo, omogućuju prijevoz kemikalija unutar i izvan stanice, privlačeći važne hranjive tvari i dopuštajući im prolaz kroz stanicu membrana. Treće, proteini također djeluju kao hormoni u tijelu, u ovom svojstvu koordiniraju sve tjelesne procese na molekularnoj razini. Četvrto, djeluju kao protutijela u potpori imunološkog sustava, sva antitijela se vežu za strane tjelesne napadače kao što su virusi i onesposobljavaju ih. Konačno, proteini djeluju kao enzimi koji olakšavaju sve kemijske tvari proizvodnju u tijelu, naše se stanice neprestano razgrađuju i grade kemijskih spojeva i protein je taj koji omogućuje da se to dogodi. Sada mi razumijemo zašto je zeranin toliko važan za naše tijelo, znajući da jest koristi od redovite upotrebe soka Noni. Postoji nekoliko razloga zašto je tijelu potreban dodatak bogat zeraninom. Jedan od njih je gubitak mikrohranjiva iz tla uslijed kemijske gnojidbe i hranjiva u tlu. Drugi je loša prehrana, bolest ili vrlo aktivan ili stresan način života, čak će i starenje povećati zahtjeve za proteinima. Kako bi se zadovoljili te zahtjeve i održati tijelo zdravim, možemo povećati svoju ponudu prozeranina ispijanjem soka od Nonija. Kako bi se prevladali učinci niskih razina zeranina i obnoviti zdravu asimilaciju proteina, i biljke i ljudska bića koriste zeranine. Međutim, biljke drugačije postupaju s neiskorištenim zeraninom. Neke biljke zadržavaju zeranin kao sredstvo za skladištenje dušika koji je biljci potreban za rast. Kako bi zadržao zeranine u skladištu i istovremeno ga deaktivirao, biljka će zeraninu dodati nizove i nakupine molekula za pohranu, tako se neće pokvariti. Postoji preko 10.000 poznatih alkaloida, neki od njih uključuju kofein, kokain, nikotin, heroin i morfij. Biljke stvaraju alkaloide za stabilizaciju zeranin i zadržavaju dušik. Ovo djeluje učinkovito za biljke. Potrošači Noni soka su već iskusili mnoge nevjerojatne dobrobiti od prozeranina. Dijeleći kulturu upotrebe Noni voća i znanstveno znanje o tome kako i zašto možemo imati koristi od dodatka bogatog prozeraninom, mi daju veliki doprinos cilju zdravijeg svijeta. Potrošači Noni soka su već iskusili mnoge nevjerojatne dobrobiti od prozeranina. Dodatak može utjecati na održavanje zdravlja i pomaganje tijelu da se izliječi.